Poštovani dragi slušatelji, radio postaje Mir Međugorje, hvaljeni su svi Marija. Ova najavnica lijepo nas uvede u naše radijsko zajedništvo emisije Agape. Lijepo mi je ovdje u našem studiju, sa druge strane ovoga Studijskoga stola, koji je tako dosta prostran, vidjeti jedno blago nasmijeno lice, fratra, svećenika, frajoze Grbeša. Frajozo, hvaljeni su svi Marija. Na vijek je. Frajozo je kustos naših fratara u Americi. Kako se to zapravo, ta služba, može shvatiti, što to znači kustos? Ponaški bi rekli, ajde, glavni fratar za one koji djeluju u Americi. Rekao bi ja, moj prijatelj, Bože, sačuvaj, znaš, čim ti titule dodaju. <laughs> da, neke. da, da. Pa evo, to je neka poglava starišnje Franjevaca u Americi Kanadi, to je kao naša zajednica koja je tamo postoji već sto godina. Um, Neko njoj mora biti na čelu pa evo zapao u mene, ne znam ja kako. Da. E, ovih dana ste bili zbilja posebno u javnosti zbog vaših devetnica koje ste držali u pleternici, je li tako? Da. U svetištu Gospe od Su Gospe Suze, suza. I. Govorili ste osam dana, devet zapravo iza reda kakav je to osjećaj doći pred vjernike i govoriti im devet dana, istim glavnom vjernicima i onima koji su pristizali, otvoriti im svoje srce i da sutra opet dolaze čuti frajovozu? Pa ja im se čudim, evo. A, pa zanimljivo je to, zanimljivo je i a ja sam tih, tih dana stavno nekako često spominjao da sam ja tu samo glasu da sam ja htio govoriti o nekim temama koje su bitne o, za pu koji stoji ispred nas. A, mislim Činilo mi se da je to njima bilo važno i da je to bilo njima i zanimljivo. A, tako da sam govorio o tim temama koje o, meni, meni su mnogi došli i rekli, nažalost, o mnogim od tim temama nitko ne govori. A, pa im je o, zbog toga bilo još i zanimljivije dolaziti na devetnice, Um, to je jedan dio priče. Drugi dio priče to je zaista pobožan puk. To su ljudi koji dolaze uh, na devetnice godinama ja se kao dijete tamo dolazi to je bilo puno manje tada naravno uh, i to je jedna ja bih rekao jedna velika duhovna obnova za, za masu ljudi ne znam, rekao su mi dolazio je 7, 8, pa 9, pa 10 ljudi svako večer tako da je to za taj dio Slavonije zaista ogroman događaj a ta devetnica spada među najveće ili možda najveće u Hrvatskoj svakako. Da. A što to znači da drugi ne govore? Da su vam rekli da drugi ne govore. Zašto ne govore? Po ovom svećenici ono što bi trebali govoriti u ime Isusa Krista. Ne u svoje ime. I sami ste rekli nekoliko puta u tim govorima, propovijedima da ste glas samo. Da ne želite biti ekskluzivni zastupnik bilo kakve pa, Vaše ideje ja, ja tako vidim sebe kao Franjevca i kao svećenika Da, da ja nisam bitan u tome, posebno u tim javnim govorima Da sam samo glas, odnosno da bi poruka trebala biti važnija nego ja A, Zašto je to tako temama kojima se ne priča, ja ne znam Možda je to stanja, crkve, društva i tako dalje Uh, ja sam mislio da su one izuzetno bitne teme o kojima treba govoriti, a to ljudi o tome ne govore. Um, uh, ja sam tu spomenuo da postoje dvije vrste svećenika, ali ja to javno kažem, postoje oni koji su, koji obavljaju svoj posao dobro, ne, činovnički, odrade sve što treba odraditi, uh, i postoje druga vrsta koji to čine i snage duha Božjega I, i jasno je za kim ljudi idu. Um, zašto se boje govoriti, ne znam, jesu i jesu li u strahu, jesu i kupljeni, jesu i ne znam što, ali evo očito da taj, taj problem postoji. Uh -huh. e, o tome ćemo mi još kasnije govoriti. Namjerno nećemo u ovoj emisiji puno govoriti o perspektivama sjedinjenih američkih država i Kanade. O tome smo govorili u različitim drugim formatima našeg programa zato ćemo frajozo se zbilja skoncentrirati na ono što ste vi kroz te dane govorili u pleternici, a ja ću našim slušateljima već sada obećati da ću pokušati prirediti te vaše govore i propovjedi, pa ćemo ih tijekom ove godine uspjeti i čuti, jer su zbilja, ja bih rekao, majestralni i korisni. Ali prije nego o tome počnem, jedno me zanima, ja vas kad frajozo vidim, sad postajem osoban, ja u vama vidim i suzu i smijeh. Valjda um, je to čovjek. Ja se sjećam, evo, kad to spominjete, sjećam se jedne drage gospođe uh, u Šikagu. Um, njezinu majku sam ja dobro poznavao i onda sam je pitao, bila je bolesna jako majka, pitao sam je kako, kako ti je mama? A ona meni kaže friozo, moja mama je jako bolestna, u krevetu je... Uh, jedino uh, uh, postoje dvije reakcije na njezino ulicu koje ja vidim srmna na vrijeme a to je osmijeh i suza plače i smije se to je valjda i naša misija podijeliti s ljudima te dvije velike stvarnosti života velike radosti i velike tjeskobe ili žalosti ili muke što god to jest uh, te dvije riječi stane puno o čovjeku kao takvom da. ili onako uvijek, čini mi se, prevlada ipak osmijeh. Uvijek, uvijek. Pa to je smisao naše putovanja, smisao života, smisao naših poruka, evo nas svećenika, da. smisao kad, svega toga. I kad bi ja sada evo pitao svećenika Frajozu Grbeša, ono, čega vi živite, od čega punite svoje duhovne snage, jer nemate ni godišnjeg odmora, vi dođete u domovinu, zapravo radite, pastorano djelujete. Evo, došli ste u našu emisiju, uživo ovdje sada, u Međugorju, a mogli ste biti na stotine drugih mjesta od čega i od kakve riječi vi živite? Znam da će biti odgovorno od Boga, ali ima li nešto posebno gdje vi zapravo tražite oslonac, gdje ste se naslonuli i možete tu u toj hladovini uspijevati biti svježi i ići naprijed? Snaga se pronalazi između ostaloga i u tišini. Negdje čovjek mora naći vremena za kad sve ugasne, Mislim da tu susreće i sebe, da tu susreće i gospodina i da tu vidi što treba tražiti. Nije samo u pitanju tražiti da bi se čovjek... se možemo puniti puno stvari, nego s čim će se čovjek napuniti? Mislim, meni osobno, to puno znači. Ja sam često u automobilu zbog obaveza i u tom automobilu vrlo često je ugašeno sve da bi to vrijeme tišine bilo vrijeme um, vrijeme punjenja baterija um, ne govorim da o ovom dijelu drugom sakramentalnom ne. dijelu što mi znamo kao svećenici ali taj dio je meni uvijek bitan mislim da me čini čini me poniznim čovjekom svi su mi ljudi uh, u vremenu u kojem mi živimo nevjerojatni komunikacija obaveza svega toga trčanja u gradu u kojem ja živim uh, uh, to mi je nekako važan, važan dio života. Ta šutnja. Da, tišina. Ali nije to praznina. Ma, nije praznina, nije praznina. Uh, evo, ja sam to spominjao tamo, čini mi se mm -hmm. taj, taj govor, govor punine ili govor praznine, previše praznih ljudi. Um, ta, ta šutnja nekako u čovjeku uh, rađa susretom i taj susret mijenja čovjeka. Um, kad zašutite u vama govori on ili govori drugačija stvarnost i kažem opet meni je to važno um, jer ne možemo mi u našem, u našem zvanju biti ljudi koji govorimo i djelujemo a da to u sebi nemamo onda postanemo cinici da naravno da mnogi nekada od svećenika očekuju da može sve a kad se frajozo grebeš osjeća nemoćni? Kada možda osjećate u sebi na riječi Svetoga Pavla, jer onda kad sam slab, onda sam jak? Pa osjećam se nemoćan u trenucima kada bih htio, a ne mogu pomoći. U ljudskim sudbinama. Osjećam se nemoćan kada ne mogu promijeniti sustav neki. Osjećam se nemoćan kada kada vidim što neki čine u ime kršćanstva javno, um, govorim, ali ne mogu ništa. Osjećam se nemoćan kada ne možete pokrenuti druge ljude. Ili kada vidite cilj, ali ne možete do njega doći zajedno s drugim, jer su drugi zarobljeni s nečim. Tako dalje, tako dalje. Dakle, puno ima onoga gdje vi mislite da bi trebalo biti drugačije. Što recimo vas zaprepašćuje kad dođete u domovinu i naše krajeve Hrvatske, Bosne i Hercegovine, pa možda čak i Europe? Pa se me što žao mi je izgubljen, ja to zovem izgubljeni potencijala. Mi imamo strašnu povijest, veliku tradiciju. Imamo i duhovno nasljeđe. Imamo prekrasne obitelji. Ali negdje ostajemo prazni, čini mi se. Negdje je li nas to sustav urušava, je li to zemlja koja je katolička, formalno. Ali negdje, negdje osjećam žalost u tome. Doživjeli smo puno, putujemo daleko i tako dalje i tako dalje. Proživjeli smo se od zadnjih, uh, zadnjih desetljeća. I žao mi je da je stanje tako. Evo ja obično kad dođem doma budem po cijeloj, cijeloj domovini, i većino slušam ljude. Slavonija me, recimo, raža jako. U kojem smislu? Um, evo evo, ću vam jedan, mm. jedan podatak. Ja, moj kolega me odveo jedno poslije podljena, sat vremena. Popili smo kavu i otošli smo, malo me prevoze oko. Doveo me u jedno selo. Ja to nikad u životu nisam vidio. Doveo mi jedno selo koje je bilo prazno. Potpuno prazno. Nikoga nema. Ljudi odlaze. Mi ponovno odlazimo ja sam u Dijaspori 25 godina i, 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 vidio sam i čuo puno ljudskih sudbina, puno tih odlazaka. I činimo mi se uvijek da smo odlazili zbog drugih nametnutih razloga, politički, ekonomskih i svih ostalih. A sad odlazimo zbog sebe. Pa zašto? Jer sami smo krivi tome. Um, I žalosti me to jako. I čini mi se ove godine moj dolazak ovdje nekako mi je najžalostniji zbog toga. Um, kad sam razgovarao s ljudima o Slavoni, stalno sam mi pričao sa svećenicima tamo u Požaškoj kotvojni. Iz one župe otišlo 20 obitelji, 40, 60, 50. Cijelo je obitelji odlaze, to se zna u javnosti, to nije ništa novo. A evo, to me činilo jako žalosnim. A tko bi mogao tim ljudima pružiti nadu neku viziju? Tko je po vama najviše zakazao? Pa ne, zakazali su oni koji su odgovorni, oni koji su odgovorni za društvo, za ekonomiju, za politiku i za tako dalje. Međutim, ja, ja, vidim da je tu sprega nekakvih, bog zna kakvih se klanova koji su se obogatili jako, obitelji koji su zajedno, su obogatili, ostali su ostali siromašni. I to su sve katolici, većinom, većinom. I redovito dovite idu na misu a ostao su opljačkali. Pa meni taj sustav vrijednosti sad poremećan, nema uopće smisla u sebi. Pa sam se onda bavio s tom idejom da bi neko trebao se baviti duhovnošću ljudi u javnosti. Neko s tim, ljudima treba otvoriti oči, pomoći im, reći im istinu u oči. Nekako puno je toga, puno je toga zataškano, puno je toga o tome se šuti, niko o tome ne govori. Govore ljudi među sobom, ali na toj razini ne. I čim se to ide sve dalje i sve dublje i nije dobro. Da, možete li vi negdje otvoriti mali prozor i kažete o, tu bi se moglo nešto početi. O kako govoriti tu istinu kad nažalost možda nekada su sprezi oni koji bi trebali govoriti istinu s onima koji čine zlo? Pa i to je, to je jedan od većih problema, točno. Dakle oni koji bi trebali biti pozvani bit, biti proroci, biti navjestitelji, biti govornici ili glasno govornici istine. Zakazali su. Ja to javno govorim da su zakazali jer, jer ti ljudi koji čine što čine očito s njima imaju nekakve veze. Ja sam to doživljavao nekim susretima i nekim razgovorima, rečeno mi je tako. I šteta je da je tako, šteta je da je tako jer dijelimo istu nekakvu duhovnost, istu tradiciju, međutim ništa se dogodilo pozitivno nije i to ide dalje. Jesmo li onda okruženi cinizmom kojeg ste spominjali, lice mjesto, cinizam, neka povijest našeg cinizma, kakav bi to cinizam bio? Pa cinizam je, čujte, mi su, kao što sam rekao, mi smo kršćani, mi smo veliki Hrvati, mi se dičimo ovim, onim, ali djela pokazuju drugačije. Um, odnos prema ljudima koji su slabi, ljudima koji su sjeromašni, ljudima koji im nemaju posla, ljudima koji ne mogu naprijed, ljudima koji su bolesni i strašan. Prvo um, tome, taj cinizam kršćanskoga i hrvatskoga je vrlo izrazit, vrlo je vidljiv i, i protiv njega se treba boriti. Ja mislim ljudi koji su na pozicijama posebno to treba činiti. Koliko vi vidite iz američke perspektive da se kod nas tu malo pomiješali neki pojmovi, tako da je zapravo ovo vjersko upregnuto u nacionalna kola. Možda je možda i obrnuto. Znate, politika, politika će iskoristiti bilo koga u svoju svrhu, to je sasvim jasno. To je sasvim jasno i to se događa u Hrvatskoj. Bilo, bilo, bilo. Ali, ali ja mislim da, da ljudi kada, kada govore o politici, o političarima recimo u Americi ili negdje na Zapadu, oni stoje i padaju na, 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 na temelju toga da li ljudi imaju krv nemaju, da li imaju posao ili nemaju. Jedino kod nas se to čini se ne događa pa se stavljaju isti ljudi vrte u istom krugu. možda je to preteška riječ, ali čini mi se da se događava godinama velika kupnja i prodaje ljudi. I to je, to je se odrazilo na život ljudi koji konačno, evo, koji konačno kažu nama je dosta i mi idemo. Da, znači li to da su mi onda zarobljeni ideološki? Da Jasno. se na, na, ideološkim matricama zapravo ljudi zabavljaju, drže vlast, narod evo i seljava i ljudi ostaju bez posla. Mi smo zabavljeni ideološki mi nekako... Ta ideologija je nametnuta stavno u javnosti, sukob nekakvih partizana i ustaša. Koga zanimaju danas partizani i ustaše? Mene ne zanimaju. Ja ostavljam to da, povijest. ali očito tu javno zanima. To puni stupce novina, ljudi se zapjene doslovce kad se o tome raspravlja. Ljudi se zaogrenu možda svojim barjakom, a ispod njega to je točno ono ukradene hlače točno ljudi se zapjene i sa svim žutim tiskom sa svim mogućim oni to čitaju oni to čitaju gutaju pune se time i onda ja mislim kad se pune s takvim stvarima onda nastaje ogromna praznina u čovjeku i to je, to je sasvim jasno i sasvim vidljivo gdje god krenete na koncu doma tako to izgleda da ali danas smo došli do onoga paradoksa ja ga barem tako vidim oni koji govore danas o ovoj istini o kojoj vi, Frajozo, govorite, naša emisija, postoji pomalo sumljivi domoljubi. Kao da nisu dovoljno domoljubi, kao da nisu dovoljno pripadnici svoje nacije, a oni koji, evo, laskaju i ogrnuti cinizmom, oni su kao domoljubi. Evo vi sad govorite, možda netko misli, Frajozo je očito neki, neki ne znam, da je nacionalan čovjek. Da, da koji je to gradus, koji je to stupanj domoljublja? Da. Ko ja to ne razumijem. Koji to, dakle, postoji neko koji je donu, domoljub na razini 1, 2, 3 4, što znači biti više u manje domoljuban. Ali uh, ja se bojim da smo mi to često donu, neki domoljublje iskoristili jako dobro za svoje interese. Pa ovo što kažete za, za se zastom bio čim, mi smo te nekakve, z, da ne kažem, sve te stvarnosti iskoristili za vlastiti interes. I to je paradoh svega toga. I to je vjerojatno savršenost cinizma dakle za svoj sebičan interes uh, učinit ću sve prema tome iskoristi domoljublje i mislim da je upravo ta sebičnost uh, ta sebičnost temelj svega toga da ona stoji na pjedestalu, ona stoji negdje visoko i sve ovo ostalo je njoj u interesu i bilo to domoljublje, bilo to, bilo to duhovnost, bilo to katoličanstvo, bilo to tradicija, bilo to povijest, što gotovo jest. Prema tome stoji u tom vrlo uskom, sebičnom interesu koji, koji je na pijedesalu. Ja. ja sad za vama pomalo zavidim. Evo zbog čega? Ova zavidnost je možda pozitivna. I u sebi mislim sad dok s vama razgovaram ovdje uživo, lako je frajozi, on je u Americi, ali ovdje govoriti znači biti osuđen ovdje prozivati znači biti diskreditiran, ovdje je evanđelska načela zastupati do kraja, znači biti isključen iz procesa, pa ne samo društvenih, možda čak i onih crkvenih. Žao mi je, žao mi je to čuti. Ja, ja nisam nikada, a posebno ove godine zbog devetnica, ja nisam nikada želio ostaviti dojam ili biti onaj koji će doći od nekud s kraja svijeta i nekome nešto tumačiti. Ja, solid pamet. Apsolutno ne, ljudi koji mene znaju, znaju da je to. Ali, izgled. ali se možda strašite, da ste vi ovdje bili bili drugačiji? Ili ne, možete, možete li napraviti tu perspektivu da je frajozo grbeš u Hrvatskoj i Hercegovačkoj, Bosanskoj stvarnosti? ne znam kakav bi bio, ja sam evo ono što jesam, im takav ostati, takav biti evo, Uh, možda ja se mislim ako me nije promijenilo ono društvo koje je vrlo kompleksno. Uh, ja sam i sam bio u takvim kontekstima o kojima vi pričate u Americi, pa evo ostao sam onakav kakav jesam pa bi se nadao da bi to tako bilo u ovom kontekstu, ali možda je taj kontekst opasniji. Uh, uh, ja sam se bavio jedno vrijeme u Šikagu s ljudima koji su pripadali različitim uh, Gengama, gengs, kako to zovu tamo Ti drogeraški i tako dalje uh -huh. Klanovi uh, Pomagao sam nekim ljudima Pa su mi oni to objasnili u stvari da, da čovjek mora biti dio Dio toga klana uh -huh. uh, Droge Jer ako ne, oni će ga potpuno isključiti socijalno, svakako Dakle, čovjek od, od dijete od, od osnovne škole, srednje škole i tako dalje Biva potpuno, potpuno isključen Jer nije dio toga I onda Imate pavo. Da. Toliko često frajo govorimo kako nas, će nas istina osloboditi, ali istina mnogima stvara probleme, to znamo, ali treba je govoriti. Volio bih da, da čujemo kako je jedan žido ispričao istinu o svome ocu. Čini mi se da tu negdje možemo pronaći mnoge ključeve za otvaranje vrata naših paralela, perspektiva u kojoj, kojoj živimo. Što, što je Sin ispričao o svome ocu? židovskom već generalu. Evo, prije ino što to kažem, kod nas čini mi se u Hrvatskoj, odnosno u Hrvata, postoje dvije kolotečine. Ja dolazim iz takve, takve, takve obitelji i ja svojidim to. Ja nikada nisam postavljao pitanja, nikada ne znam čim se bavi moj otac, majka, djede ili baka, ne znam bilo ko, to je tako. Postoje druga strana koja je potpuno suprotna, radi isto to ne možete dovesti pitanje ono što je učinio general Peled, odnosno njegov sin jer to je poznati židovski general koji je a, dakle bio vrlo aktivan u židovskoj vojsci ja se ne razumijem te činio je bio je vrlo visoko i bio je posebice aktivan u šestodnevnom ratu šezdeset sedam godine a, dakle on je sam zapovjedao i tjerao palestince iz, svo, iz njihovih kuća njihovih domova cijele obitelji djecu i tako dalje bilo je to katastrofalno a isto tako i 40. godina Njegov sin je sve to doznao. I on je postavio danas isto promijenio i rekao, čuj, moj otac je bio genijalan otac. On je bio moj, moj dobri čača. Ali je bio u krivu. To što je on radio nije bilo okej, okay. To ne čini mene i moga oca manje židovima. I manje, rekao mi, domoljubima. Ali bio u krivu onda kada je to radio, vjerojatno 100% posto radio, misleći da je to dobro, da je to jedini put. A i nakon odmicanja vremena, 10, 15, 20 godina, shvatio da je to, da to nije bilo u redu. I sada je njegov sin nastavio to nakon smrti oca, govoreći po Americi, ga ima često u različitim susretima, konferencijama gdje upravo govori o tome ja mislim da je to za nas jedan doba jedna jedna misao vodilj jedna, misa jedna svjetiljka pokazati kad se mi već toliko često sukobljavamo u vezi te povijesti obiteljske vlasti da kažem čuj zašto ja ne bi tome pogodao u oči i to bi bio susret s istinom ja mislim da je susret s istinom upravo takav kad se razgoviti sve kad se vidi stvarnost kakva jest, bez obzira kako bolna ona bila, u osobnom životu obiteljskom i nacionalnom, da čovjek onda može stajati uspravno. Da. Ovo je na jedan događaj, jedan naime mladić prije možda dvije godine, mladić već je zapravo bio zreo čovjek, 30 godina imao, i on je otprilike meni napisao da mail je kazao nalazim se u čudnom stanju i tražim razgovor. Sinoć sam legao u svojoj obitelji s ocem herojem, međutim ujutro sam ustao i shvatio da je zločinac. Jer je noću sin bio negdje u društvu i saznao je što je njegov otac činio. I to je bilja bilo potresno, ali i kaže sin, prvih dana sam pokušao s ocem razgovarati, odbijao je, kasnije kaže, otac bio jako zahvalan što je sinu mogao ispričati što je sve njegov otac koji ga on smatrao herojem učinio. Kod nas je takvih puno priča, čini mi se da da smo za iste pitanje samo odakle gledamo, za jedne smo heroji, za druge zločinci, za treće upitni ljudi. Ali mi, ako bismo zaista shvatili Krista ispravno, on je sve to već rekao. On je, sva mudrost je već tu. I kad je Krista rekao da će vas istina osloboditi, ona stvarno oslobađa. Ona ne oslobađa odmah. To je ta mučan put. Za neke traje jako dugo. Ali kad čovjek konačno dođe u tu točku, onda je potpuno slobodan. Jer, jer to čišćenje memorije je važno. I vlastite i, i, i narodne. Je jako važno. Preto tome, kad se čovjek konačno suoči pa to je istina, nije istina ono kako sam ja to predstavio. Onda onda razumijemo krista. Jako ga razumijem. Kako je moguće da ljudi svakodnevno će reći da vjeruju u Krista, prave znak križa, primaju sakrament, idu na svetu misu, mole se, pa ako nije to Krist, mole se možda nekom svom drugom Bogu, a ništa od njega ne čine. Ništa od njega u životu ne prisvajaju, nego jednostavno Isus im samo koristi kao alibi za neke njihove pokušaje, uspjehe ili neuspjehe, traže ga kao utjehu, ali nigdje da zahvati ta Isus njihov život. Jer se ljudi boje Isusa ili ga ne shvaćaju šta je po vama veći problem on Strah je, ili ne shvaćaju on je opasan Isus? on je, je ja. vrlo je opasan jer mi smo ljudi su ga često razdvojili i on pripada nekom vremenu treba se moliti ja otići u crkvu treba učiniti to i to al kad dođe do praktičnosti života da bi se ja trebao pomiriti s vama da bi ja trebao učiniti nešto za susjeda da bi ja trebao prići čovjeku koji me mrzi znam da me mrzi ja ću biti onaj koji će, koji će poći naprijed e onda taj krist ostaje daleko. i zato je on opasan krist je opasan zato što, što nas čini minjati stvari inače ostane ja vjerujem eto ostane neki kapcinizam mm -hmm. zašto da kod vas sam čuo jedan pojam termin interni rasisti što vi pod tim podrazumijevate i gdje vi to vidite gdje to prepoznajete u kojim domenama, dimenzijama života i protegama rasist. Ja sam to, ne znam da li taj pojam baš je jako dobar, eto ja sam ga nekako skovao mojom veći na brzinu, da smo mi Hrvati interni rasisti, zato što je nama važnije da smo Slavonci više nego Dalmatinci, nego Zagorci, nego Posanci, Hercegovci, Dubrovčani, Međimurci, ne znam što. Da ta, ta identifikacija jaka sa lokalnim nekakvim patriotizmom koji ima ili nema uopće povijest, je važniji od svega ostaloga. Važnije je da ako od tog identiteta da sam ja kršćanin i da ta kršćanska je zovem tablica množenja, da ta kršćanstva ljestva vrednosti je mora stajati iznad, da ta, da ta, ta identitet hrvatskoga mora bi stajati iznad, ali ja sam to vidio, doživio, čuo m, puno, puno puta. zato ja to nazivam interni rasizam, jer su ljudi jako podijeljeni, ja upravo po tom nekakvom ključu koji za mene nema smisla. Da, onda kako tek možemo vidjeti podjele među nacijama, živimo u Bosni i Hercegovini gdje, Točno. gdje se još uvijek gledamo preko, preko niša na doslovce. Samo se, čini mi se, drži ruka na obaraču i pitanje dana kad ćemo opet. I zašto? Često pitanje, kad malo se, znate, važno je, ja mislim da je svakom čovjeku važno se malo odmaknuti od stvarnosti. Kad se malo odmaknete, onda vidite bolje. Netko je negdje zapisao kako visinu stabu, a tek vidimo kad je pao, odnosno, kad je položeno. Nekako čovjek kad se pomakne vani, vidi bolje. Pa se meni tako učinilo uvijek da jedno od prvih pitanja kada nekog susretnete, tek upoznate se, daj vam svoje ime, nekako prvo, drugo pitanje je odako si. Mm -hmm. Pa to odakle si kao da postane ključna stvar. Jesi kao... li zemljak? Jesi li odavde? Od... Pa onda jesi iz toga mjesta, grada od nekog... Pa mene kotovo nakon svih ovih godina kad ljudi pitaju odako je se Analiza ja oskarim, ne znam više, zrnaca. E, ne znam ni ja više odako je sam, ja stvarno sva odako kad je pitan domovina. Um, je li to dio našega zaista tako jakoga mentaliteta koji je toliko podijeljen u sebi i uvijek pak ja sebe pitam ovo, da li je kod nas uh, u domovini, u svim ovim našim problemima, i uh, ili kršćanskim, domoljubnim, političkim, ekonomskim, svim tim problemima, da li je naš mentalitet, jači i od kršćanskoga i od duhovnog unama i od domoljubnog unama da taj mentalitet je jači od svega toga i on prevladava dakle trebalo bi prvo biti kršćanski identitet ili ono što vjeruje sasvim je jasno, I mm -hmm. ono što čovjek vjeruje na čemu stoji u principu to čovjek postaje, mm -hmm. sasvim jasno je to čovjek u to, izrasta u taj karakter govorite o tom identitetu lokalizma kako, kako se negdje na tu ne izgubiti, ono, danas mnogi će reći postajemo stanovnici svijeta, kozmopolitski pogled, ali opet kako postati stanovnik svijeta, što treba, globalni smo, a opet sačuvati svoju posebnost, identitet. Hoćemo li se tu negdje izgubiti ili to moguće? Pomiriti. Pa nije to u sukobu. Nije to u sukobu. Da, ja. mnogi će reći, ako si ti stanovnik svijeta, ako si ti isto vremeno njorčanin i parižanin i ramac, e, eh, ti si onda izdao ramu. Da, ali ja mislim da to ljudi shvaćaju krivo, da to nije u sebi kontradiktorno. Evo, ja sam vani toliko dugo godina i, i naučio sam, radio sam puno s Amerikancima. Ali zašto bi to bilo kontradiktorno i zašto bi to bilo suprotno onome što ja jesam? I mislim da je to globalno i domoljubno u sukobu. Evo recimo, ako iko proteži to globalno, jesu Amerikanci, jest Amerika. Ali je tamo uvijek biti Amerikanac je na prvom mjestu odnosno biti to što jesi već. Ovo globalno, ja mislim da je ovo globalno interesno, da ovo globalno je, je u modi, da ovo globalno je financijsko, da ovo globalno je rašti, rašta sfera interesa, da ono s ovim što čovjek jest, nema veze. A što je čovjek? A što je čovjek? Je li to nakupina? <laughs> A što je čovjek? Kemijskih spojeva ili nešto više? Pa nije kemijski spojeva. čovjek je zbija cijele povijesti u kojoj može i dalje bijedati. I čovjek jest, jest i biće duha i tijela, ali ja sam radio o Americi svoj DNA, DNK se to zove. Mm -hmm. To je meni bilo zanimljivo. A zašto ste to radili? Na, na, to me je ponukao jedan, jedan prijatelj, vješnik. Ja sam to radio to u Americi, radi našom geografiki i još uh -huh. jedna udruga medicinska. Ja sam to radio, pa su tamo dobijete sve te studije tako dalje, i tako dalje. I odakle sve potječe ljudi koji danas žive u svijetu. I što je vama ima, pokazalo, ima, jeste ima... integralni ramac slavonac ili... <laughs> onda ima gen, gen, Adamu gen, Evan gen, tako mm da -hmm. tako dalje, muški, ženski, tako dalje. I onda govorio 60 tisuća godina dugom putovanju. I onda vidite da onako to ide i kuda sve putuje i dolazi u Hrvatsku. Tako nije u pitanju ovo kao iza. Mm -hmm. I onda, onda, vidite, osim ovoga što, što sam pokupio i znanje, da je u čovjek upisan taj put. Da smo mi dio cijelog toga puta. I ako uspimo te dvije stvarnosti spojiti taj cijeli put koji je fizički, tu moju fizičku i sa stanjem duha u nama. Možemo se definirati. Govorit ćemo kasnije još o definiciji života. Pogotovo ćemo govoriti o, o jednoj, jednoj metodi sučuti. Ne da žalujemo, nego da budemo drugima braća. Govorit ćemo o ljubavi. A prije toga sam vas pitao koju pjesmu želimo čuti u našoj stanci vi ste zatražili pjesmu samo je ljubav tajna dvaju svjetova što, što reći o ta dva o ta stiha jednom. ljubav pa, tajna dvaju svjetova pa ja zaista ja on njoj često govorim. ja mislim da, to, da je to najjača, najjači potencijal u čovjeku da povezuje sve da, da je ta ljubav nevjerojatna energija u, u svakoj osobi i da ona, evo, kao što i ta pjesma kaže, povezuje dva svijeta i ovaj i onaj, ali, ali da je ljubav jedina, jedina u stanju to učiniti. Da jedin oni koji vas vole, oni vas razumiju. Da jedin oni koji vas vole, oni vam mogu oprostiti. Da jedin oni koji vas vole, oni znaju tko ste vi. Da je ljubav u stanju nadići puno toga. Jedino ljudi koji vole to razumiju. Evo čućemo pjesmu samo je ljubav tajna dvaju svjetova dragi slušatelji, ostali dalje uz nas. S nama je u studiju Frajozo Grbeš. Hoće li ko pjevati o tebi Kad mene ne bude Kad mi život oči zaklopi ljubavi Hoće li još zvijezde nebo kititi Kao ptice tu se gnjezditi Hoće li se i ko voljeti Kao mi Taj dan kada odem ti ja Kada zaspem, korak dublje od sna Ja ću naći svoj mir, kao cvijet u polju Među bijelim brezama A kako ćeš mi ti, lane na tom svijetu U novo kova. kad te stenu probude a s desne strane mene više ne bude ja ću naći svoj mir kao cvijet u polju među bijelim brezama a kako ćeš mi ti lane na tom svijetu puno vukova Kome me voliš draga Ne postoji granica Koja dijeli ovaj svijet od onoga Ako me voliš draga Nije zadnja stanica Samo za je ljubav Tajna dvaju svjetova ću naći svoj mir Kao cvijet u polju Među bijelim brezama A kako ćeš ni ti Lame na tom svijetu Puno vukova Ako me voliš draga Ne postoji granica Koja dijeli Ovaj svijet do onoga Me voliš draga, nije zadnja stanica, samo je ljuba, taj na tvaju svijetova. Evo, dragi slušatelji, nadamo se da ćemo i mi naći svoj mir među bijelim brezama. Emisija Agape, program Radio Postoje Mir Međugorje, je s nama u studiju Frajozo Grbeš, kustos naših fratara u Americi i Kanadi. Frajozo, evo, govorili smo o toj ljubavi. Naravno, ljubav je najveći autoritet. Bog je sami ljubav, ali je opasno kad ljudi postanu sami sebi mjerilo, i autoritet, i početak, i svršetak, i alfa, i omena, omega, i oni kažu nismo neko mjerilo zašto dođe do toga da čovjek sebe smatra jedinim autoritetom i nikoga i ništa neće poslušati zato što se u njemu nalazi kaos um, ne želi čuti um, bi ljudi koji postanu autoritet sami sebi ili bogovi sami sebi oni više nemaju nikako mjerilo niti moralnost, niti bilo čega um, ako sam ja sam sebi autoritet ako ja sam sebi određujem moralne kolove, onda ja sam postajem vlastiti cilj samom sebi. Um, I to se vidi u našem delušću, čini mi se. Ako netko iznad mene nije veći moralni autoritet, onda sam ja postao prašina. Da. Znači to da, ono, ne znam ko je govorio, vi ćete im pomoći, dolazim se u pamet, ako Boga nema, sve je dopušteno. Sve je dopušteno. Augustin. Augustin sveti. Prema tome, ako sam ja sam sebi, onda ako nema niko iza mene, onda šta? Tko sam? I mislim da je to vidljivo kod nas. Dosta. Dosta. Kako gledate vi na djecu? Što su za vas djeca? Pa, dobro to je to jedan mudac napisao. Vaša djeca nisu vaša djeca. Ona dolaze kroz vas, ali ne pripada i vama a kad govorimo o djeci i obiteljima onda govorimo o jednoj dimenziji koja je vrlo bitna to je posesivnost dakle ne držati ljude uza se tako čvrsto dopustiti im da, da, da iskuse da slobode a one koje jako čvrsto držimo uza se obično izgubimo Mi mislim da u kontekstu djece odnosno obitelji je to vrlo važno Mislim da onda djeca postanu henikepirana ili postanu vlasništvo. Ti si moj, moja činiti kako ti ja kažem, bez obzira na da li je to pitan škole, profesije i ostalo. Um, ako shvatimo da su nam ljudi da, ja to volim ako zvati, da su nam ljudi stvarno dar Boži, um, da svatko od njih odrađuje određene misije, jer su naše braća, sestre, muževi, žene, djeca, prijatelji, da se nam da Boži i svatko od njih nam posluži da nas povede nekim putem i pokaže nešto. Ako ih shvatimo kao da Boži, onda nikada nećemo biti sebični. Ko su vaša djeca? Znamo da nemate biološke djece, ali tko su vaša djeca? Onako kad vi nekada sjednete, tko su djeca frajoze, rat. Pa čujte, svi ljudi koje ne bi ja zvao djecom, svi ljudi koji dođu u naše živote. Ja to zovem anđeovima. Kako vi pustite ljude u vaš život? Jer čujemo ljudi, dakle ja se pripremao za ovaj emisiju. Vi, Frajozo, na jedan poseban način ulazite u tuđe živote, ali dopuštate drugima da dođu u vaše srce i tu nađu svoje sklonište. Nađu možda onaj osmijeh, ali nađu i suzu. Pa zato što nije to velika mudost reći da imamo jedan jedini život jedan jedini put i da sve što mi u životu činimo a ne činimo s ljubavlju to je promašeno to je promašeno vrijeme to su izgubljeni talenti ja zato mislim da to treba podijeliti podijeliti s ljudima ja zato nisam nikada postavljao nikakve nikakve ograde, barijere ja sam tu, jel. što ja mogu učiniti da ti učinim život ljepšim, boljim ja sam ovdje ja ne želim zazizati zazizat nikakve zidove jer ako volite ljude, onda nema zidova. Onda i ne gledate po tome tko su odakle što su, koliko imaju novca ili koliko titola koliko ne znam čega. Nego bez zidova. I onda ste slobodni. Da. Lijepo je osjetiti tu ljubav. Vi ste imali u obitelji tešku situaciju. Vaš brat, fratar, Franta je umro. Potom i vaša sestra je umrla kako ste vi to prihvatili da ne kažem podnijeli jer možda mi je malo teška riječ pa znate što uh, mislim da kad prolazite kroz određena iskustva u životu onda ono što ste učili a što vam je nekako ostala teorija počimate to razumijevati kao bitno tako recimo ja sam onda počeo razmišljati uskrsnu učitek. Pa sam se pitao što je to? Zar je to sve što čovjek ima hodajući ovim prašnjavim stazama, ljudskim, prozrečki o svu i radu, života i sve što jedan život nosi u sebi, pa zar, zar je to smisao putovanja? Pa da vas pozna cijeli svijet, da ste najpoznati, najtalentiraniji, da, da ste ne znam tko da vam pišu knjige, pa zar je to smisao putovanja? Ja u tom vidim besmisao. I onda kada dođe čovjek do uskrasnuća, onda ono što mi vjerujem kao kršćani postaje stvarnost. Da u uskrasnuću se otvara sve ono što kaže Ivan. Da, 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 da više nema pitanja, da više nema čuđ... zagonetki, da više nema, I ja to volim ovako reći, <clears throat> da dobri ljudi nikad ne umjeru da uskrsnuće zaista onda postane osobna stvarnost. I, I to nije nekakva lijepa propovijed, nekakvi lijepi tekst, to nije. To su onda stopava našeg života. To onda postaje naša sudbina. I za nas kršćane, kad nam netko umire, bujzak, jer ljudi to, to preživljavaju proživljavaju često u životu, umire nam neko, gine neko, da jedino ta perspektiva uskrsnuća ima smisao ja, ja se osuđujem to već javno vrlo često u zadnjih godina ja sam e, isključivo zbog toga svećenik jer vjerujem uskrsnuće to je glavni adut točno to je to je glavni smisao to je, mi je kao kad student studija prolazi kroz svete godine ali smisao dobiti diplomu smisao je smisao je doći tom cilju putovanje u sebi ima veličinu ali, ali, smisao je zaista uskasnuće. Uskasnuće do belote, uskasnuće ljubav, uskasnuće nesebičnosti, uskasnuće svega toga što da, treba treba doći postav... projelzo, do te dimenzije. Kako ste vi to na ljudskoj razini negdje, negdje podnosili? Dakle, ali, nije, to bilo lako. Da, Mladi su, otišli su oni koji su bili dio vašega života, vašega srca. Moj otac umeo, ja sam imao 18 godina samo. A do te dimenzije čovjek dolazi isključivo, isključivo patnjom. I zato mi u kršćansku kad govorimo o velikom petku u to je naša osobna sudbina svakoga od nas. Da to čovjek mora patnjom naučiti i patnjom do toga doći. To vam ne može niko reći. To vam ne može niko lijepo ispričati. Znači, znači to da to, bez patnje nema puta do Boga? Ne. A ta patnja... Uh, Dakle, je bila ona emocionalna, intelektualna, racionalna, duhovna, općenito, fizička, da ta patnja ima u sebi smisao zato što, što vodi tamo. Ja zato mislim da je, kao što je vidljivo izvana, recimo, zapadno svijetu kod nas, slavite Božić, pa je to sve u nekim kičanim borovima Uskrs je tih. Uskrs je vrlo tih. Nema glazbe, nema puno nekakvih uskrsnih pjesama, perioda, vremena. Jer je to osobni događaj. I zato osobna patnja, osobni put vodi do toga. To vam niko ne može dati, u gu, nagurati ili ne znam što. Morate doći do toga sami. Ima puno načina koji će vam pomoći. A do toga čovjek može jedno doći sam. Kad dođete do toga, onda vam život je Drugačiji. drugačiji. To kad kažete ima načina kako pomoći, sigurno je to da jednim drugima budemo brat, da budemo blizu, da imamo suosjećanja. Vi ste kasivali da, kad ste čuli za vijest 2006. godine, ali tako, da je vaša sestra umrla, jedna gospođa vam je prišla ili žena, ne znam tko, što je, što je bilo? Možete da kako sam ja bio jedna, jedna, draga, draga duša, je došla k meni, izrazao mi suću, te rekao je, zapakao je malo, znao mene dobro, njezi muž je moj bolji, najbolji prijatelja. A onda ona je rekao, ferozo, mogu i ti ja od sad biti sestra. To je evanđelje. To je evanđelje. To je tiho, jednostavno, vrlo ponizno, vrlo s ljubavlju. Ja mislim da, da, evo, to je smisao naše putovanje, bit ljudima, brati, sestra. Jesmo li 5, 6, 10 tisuća milja da ili smo susjed do susjeda bez obzira. Da, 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 taj naš život, evo u tom, toj kategoriji ljubav ima jedino to putovanje ima jedini smisao. I ja to zaista ne govorim neke ljepuškaste riječi. Ja, ja zaista u tom vidim jedini smisao. Mladima ste poručivali da ne smiju biti kopije. Kako je... vi danas vidite te, te mlade? Oni su zbilja na jednoj velikoj vjetrometini, traže se, muče se. Rekao bih da se oni nalaze u tim porođajnim bolima. A čujte, sam, govorio sam dosta o tim originalima i kopijama, jer hrvatska javnost je prepuna kopija. Svi žele biti netko. Svi žele biti nešto. Ja to nisam nikada razumio zašto bi čovjek htio biti netko drugi. I te kopije su, vidite i svaki dan na televiziji. Ja, se ja sam to poručio, zašto ja, ja bih htio biti ja. Ja mislim da Bog od mene to traži pa mi je dao neke talente, milijun drugih talenta mi uopće nije dao ja uopće ne razumijem ih ne znam ne bih htio uopće ići tim putem A, pa To je biti, biti, biti original u stvari znači razumjeti svoj put i, i ne, ne, ne ići tamo gdje svi idu mi često ja često dobijam, dojam te, te mase su takve kakve jesu onda se ljudi izgube u masama i postanu isti kao i svi ostali i masama jednostavno upravljati masama je jednostavno diktirati. I šteta, zašto bi bili? Dakle, moramo se odvažiti, stalno, to... stalno živjeti onu sliku koju jesmo. Ne, ne to što neko... onda je čovjek, mislim, ako shvati sebe tako, onda će imati dovoljno snage u sebi i, i stati, i reći istinu u oči, reći ne može tako, i reći ja ne idem kamo idu, kamo idu svi, ako svi tako čine, neću ja. Dakle, onda čovjek će u sebi, neće doživjeti tu prazninu. Mislim da mase čine prazninu u čovjeku. Jer čovjek isti kao svi ostali. Zašto? Tako da, ta, ta, originalnost unutar čovjeka rađa puninom. I zašto ne bi slijedio taj put? Da. Sigurno da se mladi trebaju naći, ali vlada medijska zbrka. Puno se toga nudi. Zbunjenost. Zbunjenost, Obst. izgubljenost. Mnogima je važniji prijatelj, virtualni nego li stvarni koga vidimo, s kojim možemo popiti kao i dodirnuti ga, evo zagrliti ga kao što je vas zagrla u boli ta gospođa. Ja sam to, ja sam to vidio kao da se događa se masovni sukob dva identiteta. Ja sam to nazvao horizontalni i vertikalni. Dakle, imate jedan uspravan identitet koji koji je došao k nama, koji smo baštinili. Pa identitet, recimo, hrvatskog, kršćanskog, obiteljskog, tradicionalnog. Sve ono što je k nama došlo stoljećima, recimo, obitelj nam je to prenijela. To bismo mi trebali biti. V sustav vrijednosti. I onda imate ovaj horizontalni identitet. Medijski, politički, socijalni, internet. Dakle, taj horizontalni i vertikal stalno su sukobi ovaj. Ovaj horizontalni je jak. I onda je teško ljudima se, o, o mislim, teško ljudima onda uspraviti se reći, ja bih htio slijediti ovaj put. A to bi onda značilo biti original. Zaista biti original. Tako dakle, da taj horizontalni, vertikalni identitet su, su na zapadu, ne, ne samo ovdje, nego u zapadu, u općenito su u, ogromnom sukobu. U ogromnom sukobu. Zato su mladi na raskrižu. Da. Mladi kad nađu, čini mi se, onu pravu istinu koja postaje njihov ideal mogu je slijediti. Ali danas je sve manje uzora ideala ili, ili mi ne uspijevamo ih prepoznati. Gdje, gdje, ih vi nađete? Kod u, ko su vama ideali? Isključivo u običnim ljudima. Ja ne govorim sam nekim velikim imenima povijesti, svi znamo za svece i tako dalje. Ali mi pa nalazimo u ljudima oko sebe, oni postoje. Samo ih trebamo vidjeti. I mislim da je važno da svako od nas traži te uzore. Ne možemo sami. Putovat ne možemo sami. Ostaćemo zbunjeni i ostaćemo prazni. I mora čovjek tražiti te uzore, te ideale koji će mu pomoći. Evo, da putuje dobrim putem ili da u sebi ima puninu života. Ja osobno njih pronalazim u običnim ljudskim pričama, u običnim ljudskim iskustvima u svakodnevnom životu možda jedan od njih onaj policijski kapelan koji, koji na oprošta imao jedan zanimljiv događaj vi ste čak kazali da nikad na takvom jednom događaju niste bili koji je bio poseban možete li malo dočarati prenijeti što je to bilo u susretu na oproštaj sa policijskim kapelanom svećenikom iskustva uh, pišu najbolje priče i kad to doživite onda onda vidite život drugačije. Taj čovjek je bio policijski kapelan za grad Chicago, za policiju m, skoro 40 godina. A, grad ima oko 12 policajaca povojcajaca redoviti. I on je, dakle, prvo cijeli svoj život s njima, bio je s njima i danju i noću, i ujutro i ne znam kada, u danima muke i ubojstava, svega ostaloga. I onda su oni njemu pripremili opraštenju feštu. Dakle, sve je to bila policija, svi policajci. Uh, I on se samo zahvalio kratko, jako kratko, prošto je tekst jedan kratki, u kojem je on sažao svoj život i rekao zašto je on to sve radio. Uh, on je pokupao čim se sedamdesetak policajaca koji su ubijeni na ulicama grada. I on je rekao da jedino isključivo zbog ljubavi koje mu je dao snage da se ustaje svako jutro i svaku noć da ide na te ceste ona je jedina mu davala smisao ona ga je jedina vodila ona je jedina punila njegov život svaki dan u vremenima kada je besmisao bio jedina kategorija racionalna i on je završio govorio je dvije minute otišao, oni su i pola sata jer ga stvarno vole i to se, to se vidio u na dijelu običan čovjek za kojega mediji ne znaju, ne znam ko. Uh -huh. A pokazao život. Dakle, jednostavno s ljudima živjeti njihove trenutke, pomalo čuti njihove radosti, još više njihove tuge. No, sluha, imat sluha. jel Je, danas se pomalo, vas pitan kao svećenika, evo, hodate svijetom, jel se malo crka u tom smislu, a neću reći pogubila, možda malo na neki način zbunjen, zbunila? da se udaljila malo od tih ljudskih rana potreba uslijed neke druge potrebe da navještamo da budemo prisutni, sve prisutni da sve amenujemo da sve poškropimo a onda zapravo smo ljudsko srce zanemarili to je točno to je točno, ja bih ovako stavili. kada želite saznati istinu otiđite na izvore a mi smo uvijek zbunjeni u u crkvi kada ne odemo na početke. I ja mislim da ako se vratimo, nama je jako potreban, ja to zovem, pronalaženje našog vlastitog DNK, kršćanskoga. I ako se vratimo na početke i vidimo kako je to kaj radiš radi, što nas traži, onda ćemo tu vidjeti jednostavnost poniznosti, jednostavnost ljubavi, jednostavnost nesebičnosti, jednostavnost praštanje vidjet ćemo te obične poruke koje će nam pomoći biti ono što da biti. Biblija nas uči kao riječ vječnog života, da treba riječ živjeti. Evo, čuli smo i prošle nedjelje da ne budemo samo slušatelji, nego vršitelji riječi. Puno danas se o riječi, možda i mi puno već govorimo, ali trebamo to sve vršiti. Točno. Pa riječ je naš, riječ je naš, ja to zovem da je riječ naš ambasador. Ona govori tko smo mi. Ona govori iznutra, riječi su goa srca uvijek. Ona nas predstavlja svijetu. Um, I ako smo prazni, naše riječi su prazne. Ako smo puni, naše riječi su pune. Um, riječ je često jedina naša komunikacija s ljudima oko nas. Po njoj nas prepoznaju kad se javi neko na telefon pa je poznate nečiji glas. Znate da je to ta osoba. Riječ je jedan od bitnijih faktora našeg puta. Ali je postala jeftina. Jako jeftina. Koristimo ih puno. Pričamo puno. Postali smo civilizacija koja samo govori. Da. Jedan čovjek napisao da zapravo cijeli svijet živi u verbalnom delektu da to mislim da sam mi postavio uz tu tehniku i komunikacije da sam postao i civilizacija koja priča ali... ne bi želio da ovo zvuči malo pesimistično, ali ovaj, to je moj čist razgovor čisto moja nekakva diagnoza viđenja uh -huh. ali evo vraćajući se na to temu mislim da je, da je, da je, da je bitno da ljudi posvete da ljudi posvete pozornost njoj zato se vraćam na početak ovog našeg razgovora ako nađemo vremena šutjeti sve ćemo čuti. Da. Imaćemo što onda i reći. Imaćemo što i reći. Friozo, kako vi vidite ovaj svijet? Vidimo prognanike, djeca umiru, utapaju se. Kamo ovaj svijet ide po vama? Imate li vi neki vaš pogled na to? Zbog čega? Kamo? Zašto? Što se ovo zbiva? Kao da gledamo neki javno snimanje filma. Točno. Događa se sve isključivo. Ja mislim... Zato što živimo u vremenu isključivih interesa. Isključivih interesa. Mi gledamo kritični, kritički povijest, pa obazijemo se na srednji vijek, na ostalo. Mi smo ubili više ljudi u 20. stoljeću, nastavljamo u 21. nego ikada prije. Ikada prije. Čudeći se raznim zločinima. Točno. Poslali smo svijet i velikih interesnih sfera, u kojem na putu ne može ništa stat, posebno ne mali čovjek. I ovo što se događa, očito na bujskom Istoku i dalje je dio cijele te igre, velike utakmice. Ma tko tko ima pravo igrati sa ljudskim životima? Nema nitko pravo, ali imaju pravo oni koji a, sebe smatraju isključivim autoritetom, ono što smo prije mm -hmm. govorili. Oni su svoj, svoj autoritet i svoj interes. Za njih nema ništa iznad. Nitko drugi. Dakle, spremni su sve gaziti na putu ostvarenja interesa. Apsolutno. Mm -hmm. Vi ste i, i američki državljanin. Ovdje kod nas često ćemo i čuti i čitati analitičare. Onako, neki će u žargonu kazati ma sve je to Amerika kriva. Kako vi to gledate? Gdje bi... je ta Amerika? Mislim, naravno da vi ne možete dati odgovor. Niste vi ovdje i slanik tajne službe Cije nego dakle, onako, kao evo čovjeka koji živi u Americi, kako to odzvoni u vama? Naravno da je nešto Amerika kriva, nije sve. Mm -hmm. Ali onako ovdje se kaže, ma sve je to američko pod navodnicima masno. Ja mislim da je to površnost mm -hmm. govora da je da te interesne sfere nisu samo američke, da su one i dalje, da ja sad ne bih to spominjao. Širi i pipci. Apsolutno, apsolutno. A, kad ste vi, govor, kad smo govorili pri o globalnome, o globalnome onda upravo govorimo o tim interesima koji nadilaze narode, nacije i tako dalje, jer je interes najjači, najveći autoritet. Prema tome, kad se govori da Amerika samo stoji iza nečega, mislim da je to dosta površno, što ne znači da ne stoji iza određenih pokreta, za određenih stvari, ali ne isključivo. Da. Dakle, treba biti oprezan. Dakle, zapravo ne suditi. I na to toj, toj razini. Pa, su, kada sudimo, Obično ljudi koji sude znak je da ne poznaju kao i u životima obični ljudi. Da, a poznajemo li znakove vremena? Znamo li danas iščitavati znakove vremena jer očito ono što se sad negdje zbiva daleko sutra dolazi pred naš prag. Jesmo li mi toga svjesni ili nekako uvijek mislimo ma neće to nas. Nas se to ne tiče. To je nečija tuđa priča. Nije to naša utakmica gotovo ono kao što je pokojni Alija govorio nije ovo naš rat. Da, onda kasnije je taka tragedija Jer je bio nespreman I zapravo nije čitao znakove vremena Ja to ovdje ljudima kažem Znate što, pročitajte novine da. A pročitajte novine i vidite ono što se događa na zapadu To će kod nas tići sljedeći tjedan Sljedeće godine I to je, to, je, to, je, to je zaista negdje tako Da čovjek mora vidjeti što se oko nas događa Mi više nismo samo samo mi Nego smo dio svega svih ti pokreta Mi smo samo dio jedne velike utakmice Samo je pitanje da li ćemo u, to, u tome preživjeti ili to nećemo preživjeti Ništa ne je to sve nametnuto. Da, to je kao ona priča o gezeli lavu kad ne postoji. Gezela koja je svako jutro svjesna da mora tako brzo trčati da je lav ne dostigne. Da, ali isto tako, točno. postoji jedan lav koji je svjestan ako ne bude dobro trčao da. da će ostati gladan. Točno. Jer evo, vidite što se događa s Izbjegom, što se događa s Evropom. Minja se ulica Evrope ra rapidno. Ja ću samo kratko spomenuti Može. dvije stvari. Um, ja sam bio sam u Normandiji. Imao sam jedno vjenčanje, a djevojka iz Normandije, iz Francuske, momak je bio iz Čikaga, preto ja, ja sam pristao na to ići u Hrvatsku, pa će u stati, imao sam vjenčanje, i ja sam a, nakon vjenčanja, svećenik koji je bio župnik i negdje iz Afrike, jako mi se, jako mi se zahvaljivao, pa sam ja pitao da zašto se mene zahvaljujete, mi smo tu vaše gosti, mi se trebamo, mi se zahvaljujemo a on je mi rekao hvala, a, mi se ne sjećamo, kad je ovdje bio zadnje crkveno vjenčanje. Mm -hmm. I ovaj podatak od prije dva i po tri mjeseca da u Francuskoj um, se traži pet tisuća praznih crkava da koriste sad uh, islamske zajednice. Da. Pa to minja se, vrlo se minja u lice Evrope. Zbog... Je, je, li toga europa svjesna ili je, ili je kasno postala svjesna? Svjesna, svjesne su ga samo interesne skupine. Ali obični stanovnik europe ne mislim da jest ne mislim da jest mm -hmm. jedna slušateljica nam piše frajoza i pita i kaže zapravo konstatira blago vama ako tako živite u svojoj zajednici nemam razloga ne vjerovati da tako živite hvala na dobrim poticajima Da, bogu hvala Sve svi smo mi pozvani živjeti najbolje što možemo gdje, gdje sam poslovani bez obzira kakva je to zajednica obiteljska evo ova mm -hmm. naša da učinimo odnovo od sebe što možemo. Da. Moram vas upitati prije nego pozovim slušatelje da nam se jave o pokojnom zvonki Bušiću. Kako je moguće da u našoj javnosti još uopće itko može misliti da je taj čovjek nekav kriminalac, zločinac, razbojnik? U pravnom smislu to se zove terorizam, ali da je on terorist, čovjek koji, koji vi ga poznajete, bili ste kod njega često u zatvoru, kasnije na slobodi ste ga susretali. Možete nam malo približiti tog zvonku Bušića? Kad kažete da su kod nas ga neki ljudi da. tako, to je posljedica onih dvije ideologija o kojima sam pričao uh -huh. da ljudi su jednostavno tako usmjerenja i je takva i za njih je to to. Oni se nisu nikada dakle, potjerali Bez se. propitivanja da. što je istina. Da. Nisu nikada saznali o čovjeku i u tom slučaju i u tim godinama dijaspoje, odnosno komunizma, da bi nešto saznao čovjeku. Iako je, hvala Bogu, da je tiskano dosta knjiga za njega ima o njemu napravljenim filmi i tako dalje, da se zna o toj njegovoj priči. Um, Zvonko Bušić je definitivno, ako bi ja definirao ikako, onda ga je definirao jedno jednoj riječi. Bio je hrvatski idealist. Za njega je Hrvatska bio sve. Ono kad sam pričao prije o ljubavi, ta, za njega je Hrvatska bila personifikacija sve ljubavi on je svoj život uložio u to. zapravo se film zove Ljubavnici iluđaci. Ljubavnici iluđaci, da, njegove mm. supruge a da. koja je jedna izuzetna, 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 izuzetna duša. A, I zvonko je, čujte, bio trideset dvije godine u zatvoru, pa evo, stavimo se u tu kožu ako možemo. Tko će izdržati trideset dva dvije godine? Samo zbog ideala. Samo zbog ideala. Dakle, on nije bio zato zašto neko gubio, zašto je nešto opljačkao, zato je nešto učinio. Samo zbog ideala... Slobode. Slobode. Sebe i svog narda. Ništa više. Ništa više. I ja onda ovako razmišljam, pa je li se nama to danas zato i događa doma kada smo zaboravili na te ideale? Što nam je to važno? Da li, da li smo zaboravili da nam je važnija obitelj nego ja, važnija domovina nego ja, važniji čovjek do nego ja? Zvonki on nije bio važan, on sam sebi dakle mi smo neke ljude koji su zapravo interes stavili kao svoje ideale ustoličili da a ljude koji su imali ideale ljubavi točno. slobode njih smo proglasili čudacima točno evo zato ja mislim ali mm -hmm. čujte istina uvijek nekako nađe svoj put mm -hmm. neka čekamo dugo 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 a mislim da to je u zvonkinom slučaju da će ta istina što vrijeme odmiče dalje biti, biti na još jača i isti... glasnje Jača i glasnija, njegovoj strani da će se sve više saznati tko je zvonko bušić tako ne samo zvonko bušić i, i ostali ljudi koji su u, u, američkim zatvorima prvog dvog, dvog godina, ne samo i zvonki, nego i upe, nego i svi Mi ćemo sada frajozo pozvati slušatelje, evo dragi slušatelji, možete nas pozvati, otvaramo telefonske linije, uključiti se u naš razgovor, biti dio našeg evo, motrenja ove situacije. Frajozo je iz Amerike, došao uživo u našu emisiju, ne zatekao su domovini, zovite nas 036 653 581, vi koji nas slušate po svijetu, predbroj za Bosnu i Hercegovinu je 00387. Evo, rado ćemo vas čuti, nadamo se da ćete u ovo lijepo vrijeme, kada je počeo mjesec rujan, naći načina da nam se javite. Pročitat ću nekoliko poruka, frajozo, neću sve naravno, Hvaljni si Marija, lijep pozdrav vama i vašem gostu frajozi, puno mi ga pozdravite. I posebno neka pozdravi Fra Častimira Majića Koji mi je krasno pričao o Frajozi Pozdravite sve o Americi Osobito zdenka Mišetića Dakle mi imamo u Americi jednog fratra koji ima puno godina Nećemo reći da je star, nek, puno godina Pa on je Zasigurno ovako ušao povijest Iz mnogo razloga A sto jedna i po godina mu je Rođen je Kako on to zna kazati Prije početka prvog svjetskog rata tako u sjećanju 1914. Zasigurno je zanimljiva osoba, inače u dijaspori je već 74. godine, od 1941. Evo, um, ja, on je naš najstariji brat i u domovini i, o, mm -hmm. i, i, u, i u, dijaspori. Ali još uvijek aktivan? još uvijek aktivan, još, još uvijek je stabilan. A kako to mi volimo reći, među nama pamet još uvijek služi jako dobro. Ima memo da. i zvanadnu memoriju tako. Dobro. <laughs> dobro. vjerujem da će naši slušatelji postati aktivni. 21 je sat i 40, evo, jedna, 42. minuta već ide. Dragi slušatelji, slobodno pozovite, prokomentirajte, upitajte što god želite, što vam na srcu. Nešto možete i reći, frajozi, što osjećate da trebate. 036 653 581 a predbroj za Bosnu i Hercegovinu 00387. Frajozo, kakav je vaš osjećaj povratka iz domovine? Ono? Kad pođete na uzletište, budete u vam određeno vrijeme, vidite mnoge ljude i sada opet treba preko bare kao ptica. Što ponesete uvijek sa sobom? Stvarno o tome pričati. Pa možemo Ne mislim od materialnih stvari. Što ponesete kao emocije, dojmove? Um, Susrete susret ljude? Um, ja sam jedan od onih ljudi koji volim reći da nas susreti mijenjaju. Ili kako je to rekao nekakav mudrac koji kaže ja sam vam isti i sada i prije 10-20 godina jedno sam različitu dvije stvari. Uh, knjige koje sam prošao, ljude koje sam susreo. Sosre. A mi idemo slušatelje primati jer već su tri linije zauzete. Halo? Dobro večer. Izvolite, slušamo vas, dobro večer. Salko je Hadžić, da se predstavim. Pozdravljam vas, naročito i vas domaćina pra, ovaj, Marija Knezovića i posebno, posebno dragog čovjeka, pomozite mi... Fra Jozu Grbeša. Jozu, Jozu Da je, kad bi bilo sreće, da je makar veći broj takvih ljudi ovdje na prostorima evo sad ovaj šesto države Balkana nikad ovdje takav osjećaj ima ne bi ratova bilo ni zlobe ni zavisti ni da ne kažem i mrže neke ovaj već bi bili radini ljudi gradili dobru, dobro gospodarstvo, dobru ekonomiju, živjeli od svog rada, i voljeli se. E, osobno misli, evo, vi znate, fra Mario, da ja redovito pratim ove misije, vi dovodite vrlo interesantne goste i dobar ste, pravi ste sagovornik, znate pitati. Evo, mnogo koga sam slušao nedavno i gospodina Čička, Zonimira iz Zagreba i ovaj htio bi da kažem, ali ovakvog čovjeka, e, bit ću kratak, to kako sam ga ja doživio, ja nemam predstave, nema slike, ali nije slika ni bitna, ta izgled čovjek, bitna je njegova duša i um, ono što govori. Ja mislim da je praj Jozo čovjek duboke vjere, baš u punom smislu, svaka njegova riječ ima smisao, ima puninu. Za razliku od mnogih vjernika, nedavno sam negdje čuo, ne znam ili možda pročitao, da postoje i religiozni nevjernici, uh -huh. o čemu je i prajozo Ozo govorio. Dobro, hvala vam je, o, i, Samo da kažem Vrećte? ovo, bez patnje, bez patnje, ja ne sumnjam da je frajozo prolazio kroz velika iskušenja i patnje, i do, došlo je iskustveno do mnogih saznanja. Samo bi citirao kratko da je negdje to što je napisao da je umjetnost rad koji dušu ponižava. To je napisao Andrić, Ivo Andrić uh -huh. u znakovima pored puta i rekao je da se on ne slaže s time, ali i da ne razumije to što je napisao to. Što. Dobro. Evo. I želio bi da, da, da mi snimite ovu emisiju pa da je u miru ponovo još više puta e, da, bit će, ako imate internet možete uvijek na web stranici fratar.net čuti ovu emisiju, bit će na YouTube kanalu dakle uvijek www.fratar.net budu emisije pa moćete čuti kad god želite. Idemo dalje, halo halo izvolite tko je sad s nama hvala uvijek je i pozdravljam vašeg gosta i vas, divni ste, tako sam sretna što sam vas slušala, kasno sam se uključila, zovem iz Mostara. Halo? Recite, recite, čujemo vas mi. Radmila je, imala sam roditelje koji su bili godina tog vašeg svećenika u Americi. Moja mama je bila njegovo godište. Uvijek sam se divila njihovim idealima. Mislim da mi to nismo shvatali dok su bili živi. Mama je umrla prije par godina, tato prije tri godine. Oboje su bili učesnici Blajburga i tek ih sada razumijem slušajući frajozu. Da. Tako mi je drago da sam ga čula. Pozdravite i hvala vam što je lijepa. Hvala lijepa hvala hvala Idemo dalje. Halo. Halo. Izvolite, vi ste u programu Hvala Isus, Uvijek, zovem se Grada, ja sam Jozo Čavar, pozdravljam Mariju tebe i tog gosta Trajozu. Izvolite. I ovako ja bih komentirao jednu stvar i pozdravio Trajozu. Nedavno sam bio u društvu Ranikole Pašalića, on je, on je u, na župi u Njurku u Hrvatskoj misiji i tako imali smo jedan prekrasan razgovor, nešto slično kao što vi sad imate u studiju, i pri kraju našeg razgovora ja sam Fra, fra Nikolu pitao ovaj, kad će nam se on vratiti u svoju Švicu ili Tomislav Grad ili mm -hmm. tako i on mi je dao jedan, jedan odgovor pa bi možda i frajozom mogao to Hele, komentirati. Izgovorite, izgovorite taj odgovor. Kao kažu on pa vjerojatno mi kosti tamo neće ostati. Evo, da. mene Dobro. bi samo interesiralo ovaj, šta misli Dobro, hvala lijepa. Pa evo, ja, ja o tom zaista ne razmišljam. ja mislim da se gospod pobavine za to. A, ja ću odraditi svoj dio najbolje što mogu, a ostao o njemu. Da. Dobro, idemo dalje. Halo. Halo. Zovem Zove iz Grand Rata. Htjela bi da pozovem Frajuzu i vas, Ramarijom. Mhm. Odakle, zovete gdje je to? Michigan, USA. Iz Grand Rapsa. A iz SAD, a zovete iz Amerike, koliko je sati kod vas sad, negdje popodne, tri, oh, pa? pa, jedno oko četiri, pola četiri, tako, tri sati smo različiti. Izvolite, slušam vas. Rada, sam, ništa, samo sam htjela, rada, da bi da sad mi vamo nadamo da nas Frajuzo posjeti. Ja mislim da on zna zove. Da, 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 da. Baš mi je drago čuti vas. ja sam u tu zajednicu dolazio nekoliko puta. da su ovako divni ljudi. Ovaj, baš, baš, baš ugodno je bio biti s vama. E, baš vam hvala pa, za poziv. nadamo da ćete i kod nas da održite koju duhovnu obnovu. Evo to, ja, ja javni poziv. <laughs> Dobro. Hvala vam lijepa. Hvala i puno vas lijepo pozdravam. Pozdrav. Pozdravljam Bog. Pozdrav vama i svima koji nas hvala. slušaju po Americi, uživo u našem programu. Još imamo vremena za nekoliko vaših poziva. Dakle, 036 653 581 a predbroj 00387 frajozom nije lako uvijek odgovoriti na razne ljudske potrebe kao i ove sada. Nekad su mogućnosti u pitanju, nekada neki drugi razlozi, a ljudima opet treba. Kako, kako negdje uvijek naći to ono između onoga mogućega i onoga nemogućega, između onoga kad bi čovjeka zagrlili ili od sebe odgurnuli? Kad kažete odgovoriti, ja sam negdje sam to, negdje sam to, ovaj, negdje sam to rekao ovih zadnjih dana kako je život je, život je 10 ono što se nama, ono što mi činimo. Mm -hmm. A 90% je ono kako mi odgovaramo na ono što se nama događa. Ja mislim da trebamo nekako naći svu tu mudrost koju možemo naći, svu tu ljubav koju možemo, svu tu pamet koju možemo steći da bi taj 90% našega života koji je toliko važan u odgovoru na, na život kao takav bio vrijedan. Mm -hmm. Kako naći za sve vremena? A ja sam ispričao, kratko ću jednu priču pa ispričati, to je genijalna priča iz Afrike. Jednu mi je koji je rekao ovako, ja sam se vozio iz sela ovoga, onoga i tako dalje, iz tih misija, u jednom starom džipu kam, u autu i u kojem je bio natrpalo se puno ljudi, puno, nije se ovo više nije mogu stati. I dok smo išli na jednom je raskrižu stajao jedan starac, i mahao, ja sam stao i neko, mogu li ja se povesti s vama? Ja sam njemu rekao, evo, stvarno nema gdje ljudi sjede oko, da. ona oko, nema svemu, nema gdje. A on njemu kaže, ne, kad nema mjesta. A stav njemu kaže, ako ima u srcu, bio bi u autu. No mm -hmm. Sjedaj na krv gore, nema veze, ide. Da. Ako duši ma sve dakle, uvijek se nađe način. kako da ne. Sad se nađe uvijek put uvijek. Kad srce kaže, da. Onda ga treba slijediti. Ali zaista, evo, kad o tom spominjemo, ne bi ja sam malo, da ne ljudima, ovo dug, ne, ne, ne razgovaram. Ne, neka. Da, da, da. A to nije foskova. Da, da mi moramo, da, mislim da nam je to poziv. Da moramo čovjeka staviti ispa svega. Ispred svi sveg svih ciljeva, ispa sveg materialnog, ispa svih interesa. Da čovjek mora biti taj koji nam je najvažniji. Uh, u svakom kontekstu, na svakoj razini. Ako to nije tako, onda ima opet koje imamo. Taj čovjek je najvažniji. Dobili smo također jedan upit. Pozdrav vama i vašem gostu. Hrvatskom narodu istinski nedostaje duhovni autoritet i duhovni vođa, jer je ovaj narod opasno poljuljan na brodu života. Stoga trebamo svi promatrati znakove vremena, i moliti za ovakve svećenike kao što je Frajozo, a svi smo pozvani namjenjati svijet, kako je rekao Papa Benedikt, piše Vlado Marušić. Trebamo duhovne autoritete, to ste na početku govorili, ne samo duhovne autoritete, nego odgajati duhovne one koji nas vode. Pa da, ja, ja evo vidite, kod nas je scena je uvijek ista, a, ljudi su uvijek isti, odnosno imena su uvijek ista. Da. Ja, tu se to... malo se oni rotiraju. Da, da to je... Obrana, manj, napad, manj lijevi, mislom. desni. Ali ja to volim ovako reći <laughs> da. da. Da, ne mogu iste glave, to je Einsteinova misla, ne mogu iste glave rješavati probleme koji su stvorili. Ne može ista glava koja je stvorila problem riješiti iste probleme. A znate li što Moram. ste vi zapravo sad izgovorili? Da u Šta? Bosni i Hercegovini gotovo svi moraju ići sa scene, tako i u Hrvatskoj. Dakle, iste glave koje stvarile probleme ne mogu i rješavati jer... Pa to je... Kod nas se ništa ne mijenja. to je istina, ne a čujte... Kako ja. nam ono Frašito pjeva pjesmu? istina nas vode, istina sude. Kako ne ono je na pjesmu? Jedna pjesma, prekrasna njegova pjesma. Zato ja mislim, zato ja mislim, a može to ljudima ovdje može zvučati čudno, sudo, zato ja mislim da Bući da govorimo dosta o kršćanima koji da. su u, u politici koji upravljaju ovim pukom, da neko se treba baviti duhovnošću javnih osoba. Da se neko s tim ljudima mora pozabaviti. Inače, imamo kopije. Dobro, idemo do slušatelja. Halo. Halo. Izvolite. Hvala, e, si Marija. Uh -huh. Ovdje je jedna gospođa iz Hercegovine. Recite. Ja bih htjela, e, imam jako veliki problema. Frajozu, čula sam osobno za frajozu Grbešu, kojega Grbeša. Grbeša, uh -huh. dobro. Grbešu, no, op, nije eh, važno. I samo bih htjela pitati, koliko on ostaje u Međugorju, da li postoji mogućnost? E, to javno nećemo će odgovoriti, jer da vas vidi, jel tako? E, jer ja, on pozna osobu o kojoj bi ja pričala, Tu uh -huh. e, su problemi, Bog i dao i ja i tako gledam. Dobro, evo vi ćete će mora mi... to osobno rješavati, evo preo za što reći Ja ovo da samo bih htjela frajozu eto jedno samo suset gdje ga mogu suset da li ga mogu suset jer ja se spremam na put ne znam na na koji put to mi može frajozo možda na neki način objasni. To da meni je žao, ja evo sam ovdje u emisiji i putujem za Zagreb, tako da sam ovdje ovaj, kratko i da je za bilo koje susete ove da. fizičke neće Jeli, biti. Je um... sutra, ujutru, u petu, Ne, šest... nećemo biti već u Međugorju. Mi nakon ove emisije odmah, odmah put pod noge, što se kaže. Evo. Ništa, probajte nas neko kontaktirati, ne možemo sada vaš privatni, nažalost, problem riješiti javno ovdje, jer tisuće drugih... Drugi komentar jedan kaže, sve ide brzo, samo ljubav nikada ne žuri, ona nikada ne kasni. Samo ljubav se ne žuri on no nikada ne kasni, ljubav nikad ne kasni. Čini se da vole ljudi slušati o ljubavi jesu. O miru, o ljubavi. je, <laughs> znate znači što? Ove, mi smo tu riječ tako razvuku i našoj civilizaciji. Ona je postala toliko. Simbol za sve, a i za ništa. To, da, točno, Postala je, to je ono pitanje riječi. Da li je što riječ postaje simbol čega i stvarnosti čega. I u našoj civilizaciji ona je postala sve i sva. Svezija. I onda, onda njezina težina, odnosno veličina, njezina stvarnost, ne, kada izgovaramo više, ne, nema tu, tu, veličinu u sebi. Ali zaista s njom jedino sigurno. S njome se družiti, to znači put u vječnost. Pariozo, vi kažete da smo možda postali slušateljima dosadni, ne možemo biti mi dosadni. Danas ljudi imaju mogućnost isključiti radio prijemnik, iščupati možda i struje, a evo ja ovih dana slušati nešto često... drugo. Ja ovih ovaj dana često pričam, pa dobijam da. Da, da. je to previše, da ja ljudima namećem ili da sam dosadan tim. da Ja inače ne volim, ne volim, ljudi koji mene znaju privatno znaju da ja ne volim puno govoriti, volim više slušati, ali da. evo tako nekako. Ali Kontak vi ste upravo se... večeras mogli govoriti zato što ste puno slušali druge. Vjerojatno je to zato, jer ste govorili iz iskustva. Pa valja čuti ljude, valja, valja, Či, čini mi se da, da nam je to tako važno i tako je to problem ovdje i da, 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 treba čuti drugu dušu, drugu sudbinu, da trebamo se staviti u, u, u drugih ljudi, da, da to možemo samo slušanjem. Nikako drugačije. Da. Idete uskoro u Ameriku. Pa Pozdravite tamo naše jel, drage ljude. Pa evo, hoću, evo, vraćam se da ne znam nija ja po koji to put, možda stoti preko oceana, ovamo, onamo, ali sve to naš svijet i dio smo njega i, i kao što neko mudo kaže m, dom je tamo gdje ti je duša ti je duša ok, onda je valjda i to ok ako smo kod duše, tu smo kod kuće da, tu smo kod kuće hvala, bilja sam zahvalan što ste evo našli vremena za ovu ovaj emisiju biti uživo s nama, razgovarati jer znam da ste puno toga morali pomjeriti u svojim planovima da, da budete s nama, sa slušateljima, sa tisućama, onih koji su večeras vjerujem ohrabreni, govorom o dobroti, o ljubavi, na neki način je sve to parafrazirao Salko koji je kazao da ima ovakvih kao vi da ne bi bilo ratova, ne bi bilo pa ja, zlo, bar ga ja, manje bilo, ajde recimo, tako da ne budemo pretensiosni. <laughs> ja opet ponovo ponovno, ja zaista nisam bitan, ja nisam tamo netko, ja sam evo samo, samo glas i samo dio im iskustva razmišljanja koja su dio svih nas i kojima, koji, koji meni puno znače mislim da ljudima puno znače I da stoji jednostavne stvarnosti jednostavne riječi mi zakompliciramo život bez potrebe pa nam te jednostavne veličanstvene stvarnosti nekako promaknu i žao mi je često puta ljudi koji pate a posebno ljudi koji pate nametnutom patnjom da i to je... što spaštaju što kažem. Spaštaju, da. Rajozi, Grbešu, hvala lijepa. Vama, dragi slušatelji, također što ste i ovog petka odlučili biti s nama. Vi koji nas niste uspjeli čuti, repriza na radiju postaje Mir međugorje ide subotom u noći, 3 sata i 15 minuta. Vi koji ste po Australiji i Americi slušate nas tada u normalnom nekom terminu, a oni koji ste propustili emisiju, uvijek je možete naći na internetu naćete i pod Frajozo Grbeš ili na web portalu fratar.net. U programskoj realizaciji bio je Mario Komadina, urednik i voditelj Fra Mario Knezović, a s druge strane je stola frajozo Grbeš kojim želimo sretan put u Ameriku. Hvala lijepa, vama sretan ostanak i ne bojte se.